Radnik kojemu se stvori zanimljivo i inspirativno radno okruženje skloniji je više vremena provoditi na poslu, a takve kompanije osiguravaju i zadržavaju najbolje ljude. Motivirani i angažirani zaposlenici postižu bolje radne rezultate, pomažu sniziti troškove, doprinose povećanju produktivnosti i povezivanju s klijentima, jednostavno rečeno, kompaniji donose konkurentne prednosti. Nije zanemariva činjenica da će se o dobrim radnim uvjetima glas prenositi na širu zajednicu, a to onda pak za sobom vuče i veliki interes potencijalnih novih zaposlenika. U Hrvatskoj su tvrtke, a prije svega one koje se bave novim tehnologijama, programiranjem ili drugim intelektualnim poslovima, shvatili kako se trebaju prilagoditi novim zahtjevima ili će imati problema s radnom snagom. Jedna od takvih tvrtki je Poslovna inteligencija, koja od početka svoga rada se trudi osigurati takvo radno okruženje koje će se držati načela ravnoteže profesionalnog i privatnog života, pri čemu će svi imati mogućnost ravnopravnog rasta neovisno o spolu i statusu roditeljstva. Tako smo za naše zaposlenike razvili cijeli niz programa od raznih fleksibilnih radnih aranžmana, dakle od kliznog radnog vremena koji ima prilično široki raspon vremenski, do toga da ljudi mogu određeni broj dana u mjesecu raditi od kuće, naravno ovisno o tome što mogu i moraju napraviti. Vrlo često tu povlasticu koriste kolegice i kolege kada su im djeca bolesna, pa onda ostanu raditi od doma. Mi kao poslodavci smo svjesni da će ljudi tih nekoliko dana raditi sa nešto manjim kapacitetom, ali to je u redu, jer na taj način zaposlenici su sretni jer si mogu o djetetu se brinuti na pravi način, a opet ne moraju uzimati slobodne dane. Kad je riječ o Mumforce-u, tada govorimo o inicijativi Instituta Zaposlena mama, koja odgovara upravo na navedene zahtjeve za većom fleksibilnošću organizacija u prilagodbi radnih uvjeta potrebama zaposlenih. Dakle, nakon pet godina bavljenja sa ovom problematikom, zaista uviđamo pozitivan trend osviještenosti poslodavaca prema obiteljskim potrebama zaposlenih. Poslodavci su sve svjesni, pogotovo one industrije koje se natječu na drugim tržištima i koje su vrlo svjesne konkurentnosti i odljeva mozgova s kojima se suočavamo. Tako da evo danas imamo i prve dvije kompanije iz tog sektora, te lead kompanije takozvane, koje zaista imaju najbolje razvijene prakse, jer one moraju privući najbolje i moraju najboljima ponuditi maksimalno dobre uvjete rada. Problem kvalificirane radne snage čini stručno osoblje sve vrijednijima. Žene ne žele birati između karijere i majčinstva, dok očevi žele aktivno sudjelovati u odgoju svoje djece. Tako primjerice, svi novopečeni očevi koji su zaposlenici kompanije IKEA Hrvatska mogu koristiti mjesec dana plaćenog dopusta nakon što se njihove partnerice vrate na posao. Dobro stoje i kad je riječ o omjeru muških i ženskih djelatnika. Pa trenutno smo na 50-50, ali ono što je jako dobro, imamo 57% žena na rukovodećim pozicijama u IKEA Hrvatska. Motivacija zaposlenika ovisi o velikoj mjeri o tome koliko je poslodavac u stanju fleksibilno odgovoriti na njihove potrebe. Potreba koja već danas ima središnje značenje, a u budućnosti će sigurno biti još izraženija, je usklađivanje posla i obitelji.